Bok, ja sam Lucija. Moji roditelji vode slastičarnicu Srećica i to ljude usrećuje. Bok, Lucija. Bok, Lucija. Ti si predobra za ovaj svijet. Netko mora biti protivteža onim zločestima. Jel se aparat za sladoled pokvario? Koštaju 30.000 eura. Sve smo pokušali, Lucija. Jednostavno ne možemo skupiti taj novac. Pljačkaši banke su u bijegu s tisućama eura. Moraš stvarati vlastita pravila. Ali to znači da si gangster. Gangsteri uvijek pobjeđuju. Moram opljačkati tu banku. Me možeš naučiti? Pomoću ti. Postati gangster ili što već. Moraš biti skulirana ako misliš pobjeći. Postati gangsterica. Ruke u zrak, molim. Hvala. Ha? Molim, hvala. Trebam se tresti od straha. Nije nimalo lako. Dobro, sljedeći zločin, krađa. A sad ti. Ma što to radite? To vam nije dobro, djeco. Oprostite. Zar ne znate koliko u tome ima šećera? Yes. Ruke gore, ovo je pljačka. Okej, dobro, nastavi. Showtime. Luce. Sve okej, Lucija? Brinem se za tebe. Ali, je li kriminal? Probala sam lijepo, ali svijet ne funkcionira tako. Moramo nešto učiniti. Pravo rješenje. Želim natrag tu, Luce. Zato što si moj jedini prijatelj. Mala gangsterica. Distribucija Radar.